još jednu novu nastavnu jedinicu. Ja se zovem Krešimir Škuljević i ovaj školski sat ćemo pričati o nastavnoj jedinici koja se zove zapravo što su vjerovali antički Rimljani. Možemo reći da smo u prethodnih školskih sati preskočili ovu temu jer smo obrađivali samo Rim, međutim kada je u pitanju religija možemo za ponavljanje reći da imamo jako puno sličnosti sa Grčkom, pa imamo 12 osnovnih božanstava koji su djelovali na području možemo reći Grčke, počevši sa Zeusom koji je bio vrhovno božanstvo koje je živio na Partenonu, odnosno možemo reći na njihovom brdu, koji je imao Hada i Poseidona kao svoja dva brata i dalje je išlo sa Herom, Atenom, Arestom, Hefestom, Demetrom, Dionizom i nizom drugih božanstava, junaka i raznih, možemo reći, stvorenja iz međusvijeta. Pa ono što je cilj ove nastavne jedinice, odnosno ovaj školski sat, je da će učenici dobiti nastavni listić i samostalno će istraživati informacije vezane uz jedno rimsko božanstvo, što je na neki način nadopuna ovog predavanja i dati ću jasne upute i nadam se da to neće biti nikome veliki problem. Kada su u pitanju učenici sa primjerenim potrebama, možemo reći da je dovoljno da mi pošalju jednu sliku koja obilježava ovu nastavnu jedinicu, izaberu jedno božanstvo i u privitku mi to pošalju. Ako im se to ne sviđa, mogu izabrati 5 činjenica koje će mi poslati u digitalnom obliku i to istaknuti, za darovite oni mogu već naći nešto vezano uz 3D rekonstrukciju rimskih religijskih svetišta. Pa krećemo zapravo od početka. Rimska religija je zapravo jako složena tema za jednu nastavnu jedinicu, jedno predavanje, ali krećemo zapravo od, možemo reći, nekih apstraktnih pojmova koji su bili vezani Etruščanima, ali Etruščani su začudo jako puno pažnje pridavali vjeri i religiji. Kada pričamo o ovim fotografijama, odnosno povijesnim izvorima, preuzeo sam ih iz prošlogodišnjih prezentacija od Alfe, pa ih tamo možete na njihovom portalu potražiti ukoliko ste njihov član. Za Etruščane imali smo lukumone, odnosno osobe koje su predstavljale nekako naselje, koji su bili svećenici istovremeno. I Etruščani su na početku zapravo djelovali na principu 12 naselja i na čelu tih 12 naselja je također bio jedan lukumon koji je bio vrhovni svećenik i donosio važne odluke vezano za religiju. Oni su na početku bili mnogobožci, neki kažu da su bili vezani sa magijom i praznovjerjem, što je više vezano uz, možemo reći, njihovo proricanje, odnosno pratili su znakove u prirodi, floru, faunu, ptice, stanje životinjskih utroba, imali su haruspicija gore, odnosno možemo reći pod navodnicima stručnjake koji su donosili predviđanja s obzirom na ono što bi vidjeli oko sebe, što ih okruživalo. Jako puno su koristili zapravo te stvari, u suprotnom ne bi ostali do danas sačuvane zapravo te stvari. Ali vjera kao vjera je jako apstraktan pojam, međutim bio im je jako važan kod njih samih, zato što postoje dokazi zapravo da su Etruščani imali proces ispovjedanja, što je zapravo jako čudno, ali nam potvrđuje koliko im je vjera bila važna, ne samo u vjerovanju, odnosno religiji, nego u međusobnom odnosu muškarca i žene, jer su jako puno umjetničkih
prikaz zapravo posvetili ravnopravnom odnosu muškarca i žene koji su bili jako, možemo reći, pozitivnim odnosima. Ono što vidite na gornjoj fotografiji zapravo nalazi se tumul, odnosno nadgrobna grobnica. Više tih tumula što vidimo na donjoj fotografiji zove se zapravo nekropola, odnosno možemo reći grad mrtvih. Lari su bili zaštitnici obitelji, ali unutar te obitelji, a izvan te obitelji bili su zapravo stvari koje su bile vezane za, možemo reći, samu državu. Znači penati, to možemo poistovjetiti, to su bili zapravo ljudske projekcije, nije to bilo ništa neobično kada vidimo te arheološke nalaze, ali su unutar obitelji i unutar doma imali jedan način odnosa prema religiji, a izvan toga su imali zapravo drugi način odnosa, jer je vjera izvan kuće zapravo bila stvar politike, odnosno možemo reći stvar države. Na ovim prikazima, prvi prikaz s lijeve strane i drugi prikaz s lijeve strane prikazuje unutrašnje uređenje zapravo tih nadgrobnih tih grobnica, gdje vidimo zapravo sarkofage, gdje vidimo Etrušane u svakodnevnim aktivnostima svečanosti, gozbi, banketa i raznih prigoda. Ovdje vidimo prikaz upravo ispovjedanja, ovdje vidimo, možemo reći, jedno pomagalo njihovih proroka koji su bili proricatelji, i zapravo ovo nam daje potpuno drugačiji dojam o Etrušćanima za koje do danas nisu odgonetnuto, možemo reći, njihova abeceda, da postoje neke naznake, ali to su fragmenti koji nam ne daju detalje, ali ovaj utrošak energije u zagrobni život govori da im je vjera nešto apstraktno zapravo bila ogroman generator u njihovom društvenom razvoju, sve dok, možemo reći, nisu bili asimilirani, odnosno nestali u razdoblju nakon početka Republike. Ovdje vidimo nešto više o njihovim građevinama. Sada možemo reći da je već u kronološkom smislu došlo do razdoblja Republike, idemo prema razdoblju carstva. U razdoblju carstva već imamo nešto novo što se zove kult ili kult ličnosti. Ovdje imamo nešto iznimno važno, to su bile projekcije templuma, odnosno možemo reći svetišta. To je bilo mjesto gdje su zapravo izvorno promatrali ptice, imali su zapravo stupove koji bi produžili na neki način taj prostor. Prostor je taj bio, možemo reći, privatan, odnosno samo svećenici su smjeli biti u tom prostoru. Ako bi vi htjeli biti dio tog prostora, onda bi jednostavno morali platiti zapravo i onda bi tek mogli ući u taj prostor. Naravno, tu su bila određena pomagala i određena uporabna sredstva, odnosno oruđa koja su koristili, dobivali zapravo kao, možemo reći, nekakvu nagradu. Bila su uglavnom pravokutnog oblika i to je prikaz Jupiterov hram s desne strane kojeg možete pronaći na poveznici koji se nalazi dolje, to je 3D rekonstrukcija. Ovdje s lijeve strane se zapravo nalazi hram bez stavki, dolje vidite prikaz gdje možete pronaći zapravo tu 3D rekonstrukciju. To je odstupanje od nekakvog teoretskog načela gdje je bila okrugla građevina, gdje su vestalke morale 30 godina zapravo biti vjerne službi, nigdje nisu smjele izlaziti u javnost, a da nisu imali nečiju pratnju, i možemo reći na početku formiranja tog reda svećenica na neki način one su uglavnom bile pripadnice iz patricijskih članova obitelji, i tu iznimno važnu dužnost važnih svećenika su zapravo bili punjeni članovi tih, rekli smo, 30 uglednih patricijskih obitelji. Ovo je sad već razdoblje kada su Rimljani od Grka preuzeli 12 božanstava, gdje je Jupiter bio bog neba,
Junona je bila njegova supruga, Minerva je bila njegova kćerka i u skladu s tim